Djevojčica sa cvijećem, Lidija Čeperković. Ljeto u Lici, sunce obasjalo, iza zira podiglo se rano. Na livadi cvjetići svih boja, berem ih da se obraduje majčica moja. Stojeći ispred žutog stoga većega od kuće, već je skoro podne i jako je vruće. Brzo, fotografe, napravi tu sliku, jer ću zbog nje uvijek u srcu nositi liku. Godine su prošle i tog ljeta se sjećam, i danas zbog te slike sanjarenju se predam. Ali puno vrijedniju sliku danas imam na mom zidu, moja kćer je naslikala kad je bila u Dubrovniku.